ovo je još jedan primjer kada nejasna politika ne djeluje na vrijeme kada još jednom nažalost mi ovdje izabrani kada europska komisija ne djeluje na vrijeme u zaštiti europskih ribara norveška je naš partner norveška je naš prijatelj po mnogo čemu imamo isprepletene interese i naravno da mogu razumjeti ponekad neke situacije koje znače jednu vrstu izolacionizma i egoizma i vlastite zaštite. Međutim, ona nije u skladu s ničim. U tome je glavni problem. I zato očekujemo od vas, gospodine povjereniče, očekujemo od Europske komisije da zaštiti interese ribara, europskih ribara u tom prostoru, u tom moru koje je blizu našeg, u našem kontinentu, blizu naših obala i da uh, naši ribari budu zaštićeni i da Stježna Rakovica bude dio prava na izlov i na području svalbada. Ja se gospodine povjereniče ne mogu otiti dojmu da globe koje dobivaju ili koje je dobila latvijska ribarica pomalo sliči na ono što se nažalost dešava između dviju članica EU, između Hrvatske iz koje ja dolazim i drage prijateljske susjede Slovenije. Evo sad zadnjih nekoliko mjeseci slovenska policija, slovenske vlasti izdaju globe hrvatskim ribarima. To je između dviju članica Europske unije. Europska komisija ne reagira, njema je i to nije dobro. Nije dobro za ribarsku politiku, nije dobro za dobrosusjedske odnose, nije dobro za prijateljstvo među zemljama članicama. Mi nešto tu moramo napraviti. Mi očekujemo od vas, gospodine povjereniče, i od vas iz komisije da djelujete i reagirate jer to je neodrživo stanje u ovom trenutku u tom dijelu Jadrana. Isto tako kada govorimo o važnoj temi koja je direktno vezana uz ribarstvo, a to je pitanje ekologije e, mora. Jasno je da u ovom slučaju kad govorimo o snježnim rakovicama imamo situaciju po kojoj invazivne vrste koje dolaze uglavnom s istoka e, gotovo da požderu prožderu sve što, što, na što nailaze. Međutim mi s druge strane moramo upravo imati i odgovor na takve teme, jer nismo dovoljno učinili u zaštiti naših mora. Prije neki dan imali smo izvještaj gospodina Matoa koji je rekao u kojemu je bilo niz ekoloških tema i zaštite nedorasle ribe. Ja sam glasao za mogućnost izlova sa mrežama, plivaricama, glasao sam za mnoge stvari koje su direktno vezane uz ekologiju i pomažu ekosustavima u moru. Međutim ja mislim da moramo staviti ruku na srce i sami sebi reći da nismo dovoljno učinili. Ni u slučaju Norveške, ni u slučaju Jadrana, ni u slučaju mnogih situacija u kojima smo se našli i zato očekujemo od vas da zaista brzo reagiramo.